Pani gledatelji, dobra večer. Bio je najbolji junior svijeta. Da bi na vrhuncu svoje teniske karijere bio sedmo rangirani na ITP ljestvici. Danas je ugledan investicijski stručnjak koji je u Hrvatsku donio jednu od najvećih investicija ikad. Čas mi je zadovoljstvo studije studiju emisije pozdraviti Marija Ančića, nekadašnjeg teniskog asa, a danas uglednog poslovnog čovjeka. Marije, dobro dobrodošli. Dobro večer, hvala na, na pozivu i pozdrav svima vašim gledateljima. Evo Mario, na snimanje emisije doputovali ste iz Vodnjana, gdje je sjedište tvrtke Infobip. To je tvrtka koja je prvi hrvatski jednorok, dakle tvrtka koja ima kapitalizaciju veću od milijardu dolara, a u koju je uložio novac, ogromni novac fond za koji vi radite. Kako je došlo do te akvizicije? Pa Infobip je jedan od lidera u svijetu komunikacija. Mi, mi smo van equity partneri, su fond koji je private equity fond, koji trenutno menadžira više od 8 milijardi dolara. I naravno mi kad, kad gledamo potencijalne akvizicije, odnosno partneriranje sa vlasnicima, krenemo sa nekakvim tezama. Znači teza koju smo mi dugo pratili je taj razvoj i prije covid digitalizacije, komunikacije, Znači da kompanije, odnosno Enterprise, imaju direktan kontakt sa vama kao kranjim kupcima. Ja bih se i ovom prigodom zahvalio mojim partnerima. To su Izabel Jelenić, Silvio Kutić i Roberto Kutić koji su prepoznali mene i mog kolegu Antu Kušurina kao partnere s kojima žele dalje graditi svi zajedno tu svjetsku priču. Mi smo u ovih svi zajedno u zadnjih godinu dana otvorili, otvorili tržišta u Americi, pojačali neke proizvode putem akvizicija koje su nam dodatno trebale, ali mislim ono što je zanimljivo o Zinfobip je da je to svjetska globalna kompanija koja ima više od skoro sedamdeset i nešto ureda po cijelom svijetu. Od, od Azije, Afrike, Europe. Od nedavno smo i, i jako stupili na, na američko tlo i tu smo sad zajedno sa, sa dva velika konkurenta, jednom američkom kompanijom koja se zove Twilio, i još jednom skandinavskom koja se zove Sinč. Smo glavni, glavni konkurenti i kao klijenti mogu samo navesti nekoliko, ali to su i Whatsapp i Microsoft. Uber, Facebook, znači svi najveći tehnološki giganti. Prepoznali smo kao što sam da se vrati na početak da postoji ogroman potencijal kompanije, ali kad ulažete u jednu kompaniju sa sjedištem u Hrvatskoj, sa ciljem da bude globalna. globalna, odnosno da je globalna, sa ciljem neki da se treda na njuškoj burzi i da ima taj potencijal. To ti daje, ajmo reći, još, još neku posebnu uh -huh. a, dozu ponosa i, i žara. I mi smo, evo, nadam se da a, i po rezultatima se vidi da stvarno uh -huh. a, dajemo se kompletno u to, živimo za to. To je sad, to je, to je sad naša, ajmo reći, portfolio kompanija za koju brinemo i nema dana da, da nismo u, u razgovorima uh -huh. sa, ili sa nekim iz menadžmenta ili sa, sa našim partnerima. Da približimo malo gledateljima. Koje su to usluge iza za koje stoji Infobip? na primjer? Pa ja se nadam da ćete imati njih jednom kao ko goste. Pa da da... pa će, već i neko vrijeme ovaj, za, možete vi pomoći u nagovaranju. Da, to je samo stvarno zatajni. inspirativna priča um, u kojem znači, države poput uh, Italije ili Rusije nemaju kompanije kao što su Unicorn. A mi imamo dvije. Trenutno znači, uz Infobip tu je i Rimac. Uh -huh. I to ćemo vjerojatno i kasnije elaborirati zašto je to toliko bitno i za hrvatsku regiju, za hrvatsku ekonomiju, za, za standard, uh -huh. za standard uh, generalno. Uh, ali to su znači, putem SMS-a, voice-a, uh, e-maila i nekih drugih načina komunikacije. Komunikacija između znači, klijenata, znači velikih, velikih kompanija, kao što se rekao Microsoft, uh, uh, WhatsApp, WhatsApp, Facebook i tako, Uber. koriste točno Uber, koriste naša, naša sredstva, naš software, naše programe, naš, naš routing da tu poruku, bilo u SMS-u ili e-mailu ili voice dovede do krajnjeg da. koriste. Dakle, kada ja je naručim Uber, ona poruka kad mi kaže vaš vozač je na mjestu, to je prešlo preko InfoBPV. Info to je u backgroundu najvjerojatnije naj, naj infobip To su milijarde poruka dnevno. Točno. To, je, to su ogromni, ogromni kapaciteti. Uh, infobip je još samo da za završim uh, oko, oko, oko tih stvari. Znači, Infobip ima najveću uh, direktnu komunikaciju s operatorima. Znači, ko šta imate operatore u Hrvatskoj, uh, Tekom i Deutsche Telekom ili tako, Infobip ima od svih na svijetu najveći broj. Ima preko 700 direktnih komunikacija. Znači sa Oranžom, sa Vodafonom, sa... U kojeg god državu putujete, imamo direktnu komunikaciju i, i, i suradnju sa tim velikim operaterima. Je li vas iznenadilo da jedna tvrtka iz Hrvatske, iz nekog malog vodnjana, gdje zapravo ne postoji taj tehnološki ekosustav, recimo kao u Slicijskoj dolini, da. i sama od sebe naraste na takvog giganta, na takav utjecaj? Pa eto, pokazuje samo uh, koliko kad uh, imate viziju, uh, želju, rad uh, i, i svi cijeli se stavite u to, plus, plus ogromno znanje koliko naši ljudi mogu biti uspješni i to je ono što su Silvio, Roberto, Izabel napravili i, i što i dalje rade i nevjerojatno skoko je lana uh, i dalje i dalje guraju to i kao što sam rekao, uh, mi se nadamo ćemo im pomoći na tom putu da, jer cilj jeo da, da postanemo i da budemo na burzi u, u Americi što je jako malo kompanija u Europi uopće to je moguće zbog, uh -huh. i zbog rasta, i zbog volumena i zbog veličine jer to samo, samo je za, za, za najbolje od najboljeg. Što uh -huh. so, mislite je li Infobip incident hrvatske pameti? ili je e, obrazac koji će se u budućnosti ponavljati drugim riječima postoji li još ovakvih tvrtki ko, da li možda neke i razmatrate pa već smo malo spomenuli da znači hrvatska ima dva jednoroga znači rimac i infopip e, velike države kao italija ili rusija nemaju uopće znam da hrvati znamo biti kritični prema sebi ali treba u ovom svijetu privatnog sektora i, i reći stvari kako stoje. Uh, mi smo sad među, među desetno u svijetu, odnosno mislim da smo treći na svijetu po broju uh, unikorna, odnosno jednoroga Nemojte po, po domaćem proizvodu. Aha. Ako imamo još jedan, bit ćemo broj jedan u svijetu. Uh, ono što je naš cilj, a to je i priča infovi... Uvijek ti izvršni pojedinci, uvijek oni iskoče. Pa slušajte, imate tako i u Americi, Aha. Elon Muska, Zuckerberga... Znači, Ali oni imaju su... infrastrukturu, ovi nemaju. Pa slažem se, slažem se da je, da je puno teže, ali vidimo da da je moguće jer na primjer mi kao fond razmatramo, mi vam godišnje gledamo nekih oko 800 kompanija. Ima nas, znači sjedište u New Yorku, imamo ured u Čikagu i Frankfurtu. Mi smo bili fond od JP Morgana i nakon toga smo sad samostalan fond. Um, I mi vam gledamo 800 do 900 kompanija godišnje za ulaganje u 8 do 10. Znači, jako uh -huh. je rigorozan taj proces. Uh -huh. Evo, slušam vas, govorite stvarno kao ugledan investicijski stručnjak. Vi ste potpredsjednik One Equity fonda. To je vrlo visok rang u samom fondu. Međutim, ovaj, nekad ste kao mladi čovjek bili u sasvim drugom filmu. U sasvim drugom svijetu. Ovo je fascinantno koliko sad znate i o ovom sektoru. Mogli bi cijelu emisiju praktički ovaj, razgovarati o, o biznisu. Ali recimo bili ste među najperspektivnijim tenisačima svijeta. E, pa ja predlažem da sada, prije nego što nastavimo, vratit ćemo se mi još pod kraj malo na biznis, na aktualne stvari, ali predlažem da pogledamo vaš CV. Jer možda oni koji nisu ovaj, pratili ili su mlađi to možda ne znaju. Ali evo ovaj stručnjak investicijski znalac je u stvari bio jedan od najboljih tenisača svijeta pa ćemo pogledati karijeri. Marija kao tenisača ne mogu puno reći osim, osim, toga da je on heroj hrvatskog sporta. Ja tenis ne pratim, prati ga moja žena, tako da je ona puno veći fan Marija u tenisu nego što sam ja ikad bio. Um, ali mislim da je apsolutno legenda hrvatskog sporta, um, apsolutna legenda hrvatskog tenisa. I to što ja mislim o njemu možda nije toliko bitno koliko je zapravo zanimljivo vidjeti koliko njega ljudi čak i sad i u Americi prepoznaju a, kao tenisača a tenisom se prestao baviti pa barem prije jedno 10 možda 15 godina Mario for three and a half years, so I know exactly how dedicated he is. Doesn't matter what he's doing, if he do on on uh, on the Wall Street or on ATP tour, he's giving hundred percent. So you, when, when you see Mario Mariano's success uh, now these days, you are not surprised at all because you know he has always a strategy always a plan and when you work as hard as mario does then you will succeed you succeed and and uh, mario is such an intelligent guy and uh, i learned so much from him and uh, as i said a huge honor and uh, i'm not surprised he is very very successful what he's doing these days It was an unbelievable honour to, to work with a guy and a personality like, like uh, Mario Ancic. Uh, he gave everything in every moment and I think it was a perfect match uh, for us to work together because I consider myself as a half, uh, half uh, <laughs> Croatian. Because uh, we love to work, both of us, so uh, uh, unbelievable. Nice to work with him every day. When he was working, uh, you know, he always gave 100% everything what he could affect. And uh, that is the best thing you can have as a coach, you know, working with a guy like that. Uh, and he, I have to say, he made me good. He made me a good coach, you know, because he challenged me also every day. So both of us, we had to be on toe every day, every session we work on and off court. Za duboki naklon i dugi pljesak. Želim da svi oni koji su me pratili i navijali za mene me se sjećaju onome što sam pružio na terenu. Da se sjećaju svih onih slavlja koji sam vjerujem donio ovome gradu ovoj državi jer ja na kraju odlazim uzdignute glave Mislim da je Mario donio najbolju moguću odluku uh, u izabiru svoje, uh, svoje karijere. Um, ne samo zato što uh, ovaj, nam jako puno pomaže ovdje u fondu i, uh, i ključni je uh, dio tima, nego mislim i zato što fond uh, kao takav dijeli puno vrijednosti um, koje Mario zapravo uh, ima u svom životu. Evo vidjeli smo Mario, uh, jedan preuzbudljiv životni put. Od uh, teniskog asa, najperspektivnijeg mladog igrača na svijetu, danas do uh, investicijskog stručnjaka sa Wall Streeta. Jeste li sanjali, kad ste imali, ne znam, 20 godina, da ćete govoriti od 8 milijardi dolara prometa, akvizicija? Kako ga komentirate sad kad se okrenete taj svoj put? Pa put je zanimljiv, težak bio u često slučajeva Promijenio mi se život uh, iz, iz, iz samog korijena. Uh, I ovo što ste rekli, uh, vi kao sportaš, maksimalno, pogotovo ako želite biti najbolji, a to je, to je cilj bio moj, za što sam radio, uh, vi se morate maksimalno fokusirati i dati o tome. Da je meni neko prije deset godina rekao da ću ja biti kasnije u investicijskoj banci, raditi na Wall Streetu, da ću u investicijskom fondu, ja bih mu rekao da se prijavi valjda na psihijatriju negdje. Jer u mom tad svijetu je jedino bilo sljedeći Grand Slam, sljedeća olimpijada, sljedeći turnir, pripreme, kako ih, kako ih namjestiti da budu bolji, kako mogu biti bolji, šta mogu napraviti, razgovor s trenerima i tako dalje tako dalje. Sport je bio moj život do 23. godine kad je, kad je došlo do ozljede, kad je došlo do bolesti i onda počinje jedan pretvorba u, skroz, nešto, u skroz nešto drugo. Nekoliko godina gdje sam bio više po bolnicama i po rehabilitacijskim centrima nego, nego po, po, borilištima za ono što, što sam, ono što sam radio. Tako da do samog kraja, odnosno pred sam kraj, sam ja i vjerovo i dalje da će da ta mogućnost oporavka i vraćanja na a, reći, taj vrhunski nivo na koji sam od sebe očekivao, za, za koji sam, radio, je moguć. Međutim, u nekom trenutku jednostavno trebate biti iskreni sami sa sobom i reći da je vrijeme da krenete u nešto drugo. Vratit ćemo se na to. Ta mentalna snaga u tom preokretu je vrlo, vrlo zanimljiva. Ali ostanemo još malo u prošlosti. 2001. vi ste bili najbolji junior na svijetu u tenisu, prvak Europe u tenisu. Dakle, kako ste iz jednog malog splita došli do takvih dosega? Drugim riječima, vi ste bili najperspektivniji. Sad igra zapravo još uvijek generacija s kojom ste vi igrali. Federer, je li tako? Je, je. je. Znači, Federer je recimo tri godine stariji od mene. Uh -huh. I još I ima, igra i pobjedži, Još da. još Gdje bi vama drugi. bila granica? Da. I sad, uh, uh, mislim, par, par stvari. Ja sam Znači, bio sam prvi junior svijeta. Već sam sa 18 godina bio među 100 na svijetu. Među sa 20 godina sam na olimpijsku medalju i igrao polufinale Wimbledona. Sa 21 godinom ušao među 10 na svijetu, osvojili Davis Cup. I to je bio nekakav put da. najboljih. Jel? To je bio da. trend koji su koja ljudi u tenisu znaju, koji prate, znaju da je to sad hoćete biti jedan, dva, tri ili četiri na svijetu, ali to je bio put i jedan od rijetkih koji je dobio Federera Nadala, Đokovića i Andy Marija uh, uopće kroz, kroz, svoju, kroz svoju karijeru. Uh, kako, se, kako se to dogodilo iz, iz Splita? Mislim, Split uh, je, je jako specifična sredina. Meni mjesto koje mi je dao jako puno i tog žara i dišpeta i drajeva a split je centar u svijetu mislim ljudi imamo četiri top deset igrača u singlu imamo tu franulović pilić ivanišević i ja iz istog kluba tu je i mate pavić koji je trenutno u parovima broj 1 na svijetu i to kad pričate vele silama, na primjer amerikanci ove godine uopće nisu imali olimpijsku medalju u tenisu hrvati, hrvati su imali dvije mi smo bili dobili smo tad kad smo osvojili Davis skupi i ameriku i rusiju na putu za, za olimpijadu. Tako da Hrvatska ima strahovite rezultate u, u tenisu i u, iz Splita su uvijek izlazili vrhunski, vrhunski tenisači. To je nekako davalo vjeru da, da, je li, i nova osoba koja gleda, ja kad sam gledao Gorana, ja kad sam išao i kad sam stvario te rezultate, meni je uvijek bilo u cilju ok, ako je on mogao napraviti to što je napravio iz istog grada, to meni daje isto samo pouzdanje da mogu. I evo, dokazali smo da, da nisu bitni ni uvjeti, nisu bitni ni koliko terena imaš, imaš li dvoranu, nemaš li, nego da je bitan taj žar, volja, želja za treniranje. E... I danas ste prijatelji sa e, tenisačima u svjetskom vrhu s kojima ste u ostalom i igrali. đoković e, vas je čak prije par godina, dok ste bili već sad u investicijskom bakarstvu, Uh, iskoristili ste svoj godišnji odmor praktički kako sam shvatila da njemu budete u njegovom timu na Wimbledonu. O čemu se tu konkretno radilo? Jer vi nemate tenisko trenersko iskustvo, jel? Pa je. Mislim, ja, ja nisam trener. Ja sam u, nakon završetka karijere zatvorio to poglavlje. Krenio u nečem, nečem drugom. Krenio za puta, put, uh, put Amerike. Um, ja sam i dalje prijatelj sa svima njima jer mi se znamo od, od kadetskih dana. Pogotovo ljudi iz, iz, iz bivše države su imali jako slično odrastanje, jako slično slične uvjete, odnosno familija je puno stala mm -hmm. iza vas. Na primjer, i da nije bilo moje obitelji u tenisu i podrške i ljubavi koju su dali, nikad ne bi uspio napraviti, napraviti te iskorake jer smo i sestra i brat i ja, smo svi bili u reprezentaciji u tenisu u isto vrijeme, mm -hmm. mi smo... Ja, po tome teniska obitelj. I svi ste završili visoke škole. I svi smo završili škole, da. Uh, i, um, a što se tiče same činjenice, mislim, prvo ponosan sam što sam bio dio tog, na to, te generacije koja je najbolja svih vremena. Znači, da li vi više volite Novaka ili Nadala ili Federera, o njih trojici se govori da su najbolji svih vremena. Sad, je li jedan prvi ili drugi ili treći ili koji je, koji je mm -hmm. ranking je nebitan. Uh, tako da sa strane sportaša mi je to imponiralo, jel. Da sam se s njima, borio s, njima, s njima, da sam, njima, da sam igrao s njima, da sam ih dobio, da, da sam, da sam dobio neke, mislim da sam ih dobio, da sam gubio, ali da je bila borba iz, uh -huh. s njima, znači ono, da si bio do samog vrhu tog sporta, a kasnije iz toga izađu prijateljstvo, odnosno druženja. Uh, mi smo imali sličan ritam, znači u, u, u tenisu vaša sezona traje skoro jedanaest mjeseci od Australijan Open u prvom mjesecu do zaključno sa, sa dvoranskim turnirima na kraju godine, tako da ste vi svi zajedno više manje na sličnim turnirima i bez obzira što igrate jedan protiv drugoga, nakon godina i godina to ipak shvaćate to kao jedno je na terenu i biti profesionalac, a drugo je van terena gdje možete izaći, popi piće, pojesti večeru i tako. I iz toga je iz, izašla ta uh, ideja Novaka kad me nazvao da mu pomognem za Wimbledon. Što sam rekao, ja nisam u trenerskih vodama, uh, ali je u, u, ton, u tom trenutku je on mijenjao svoj tim uh, i trebao je nekog koga ga razumije, ko mu je podrška, uh, s kim može pričati o, o tenisu, ali može pričati o nekim drugim temama. Ja sam tad u biti uzeo, uh, tad sam radio u Crate Swissu na Wall Streetu, pa sam im tražio da mi daju dodatan godišnji, Znači, umjesto tjedan dana, dva tjedna da bude u Londonu. Na su rekli, da. A, mislim, prvo, da, prvo im je bilo ono čudno, uh, jer ljudi inače ne pitaju godišnji da, a reći, idu raditi nešto drugo nego, da, pogotovo u toj to intenzivnoj karijeri, idu na otoke, idu kupaju se. Da. Ali meni je bilo iznimno drago da, da sam tu, da sam mogao pomoć, u, amo u užasno kritičnom dijelu njegove karijere, jer se vidi da je tad, je tad je bilo situacija koja je bilo užasno teško i, i da mu budem tu ko, ko podrška. Evo vidjeli smo nakon nekoliko godina da je sad, svi su oni izjednačeni sa, po broju Grand Slema, po 20 i sad ako ste pratili na US Openu je bilo hoće li Novak osvojiti taj 21. Odnosno, ko će od njih trojice taj, taj 21. osvojiti? Jer prvi nakon toga je sam prasa 14, znači koja je razlika između mm, Ogromno, da, da, da. Dakle, vi ste bili među najboljima na svijetu. Uh, kada ste se prvi put suočili uh, sa tom diagnozom, odnosno s ozljedom, pa kasnije diagnozom mononukleoze. Kako se osjeća uh, sportaš uh, sa samo 23 godine? koji, evo, za kojeg Boris Becker kaže da je budućnost tenisa, jel? koji igra polofinale Wimbledona, e, kada dobije dijagnozu koja može sve promijeniti i koja zapravo je promijenila tijek vašeg života. Pa nisi bio svjestan u tom trenutku. U tom trenutku ti pristupaš, znači prvo da se vratimo, moj način razmišljanja da bude najbolji što mogu biti da težim tom savršenstvu, da težim pobjedi i tu sam ja bio nemilosrdan prema sebi u treninzima uh, i to me, to me guralo. Uh, I to je bio nekakav moj cilj. Uh, bio sam u, u Sidneju na olimpijadi kao najmlađi član uh, reprezentacije. Bio sam u Ateni, osvojio medalju i nekako ja sam uvijek zamišljao da na kraju karijere imam pet do pet olimpijada na koji sam nastupao. I to je bio nekakav mm -hmm. moj, moj driver. Um, nakon kad vam se to dogodi, vi opet pristupate, odnosno ja pristupam sportski, ok, imamo problem, idemo ga riješiti. Um, međutim, užasno teško je zbog problema zdravstvene, pri... ja, ja sam imao kasnije i problema i sa ozljedama, znači i leđa i koljeno, i rame i tako, ali to je jedna stvar, to je za mene puno lakše. Uh -huh. kod sportaša nego kad imate zdravstvenih zdravstveni problema koje što sam imao i monokloza i srce i štitnjače i sve to. A reći vam zašto. Zato što kad, kad vi operirate, vidjeli ste i primjere Ivice Kostelića i drugih naših vrhunskih sportaša koji su se vraćali, kad vi operirate koljeno ili leđa ili nešto, vi od sutra dan krenete se trenirati. Znači, dok ostali... Znači, zašto se sportaši puno više, brže vrate? Zato što... Taj proces ide isključivo, vi prolazite kroz ogromne bolove, ali se svjesni toga i kroz to idete, znači trenirate. Vi, vama se nije puno promijenilo u životu. Ako ste prije trenirali 8 sati na terenu, ne znam, kondicija, teretana, to, ok, vi sad ne možete se baviti tenisu, ali opet ste u teretani, mm -hmm. radite rehabilitaciju, plivate, sve što možete. Znači, ako je problem s koljenom, vi možete raditi benč, možete raditi sve sa rukama, možete raditi kardio. Uh -huh. Ako on je, uvijek se nešto može napraviti, ko želi. Jel? Uh -huh. a, međutim, kad imate problem sa zdravljem, vi ne možete ništa. Mislim, vi morate paziti, slušati doktore. A, ja sam od tog, znači rekli ste 23 godine, od gdje ja sam bio 8 do 10 sati dnevno u treningu, mečevima bilo teniskim ili ili, ili kondicionim ja sam bio prisiljen ležati godinu dana u krevetu znači ja nisam bio mogao izaći nigdje ja nisam mogao napraviti ništa što se tiče jer jer je to i, i zato kažem da je velika razlika između kasnijih jel, koji sam imao uh -huh. sportskih ozljeda i zdravstvenih problema o kojem vi puno sporije se morate vraćati jer su puno zahtjevnije i puno su kompliciranije prirode i sve se jedno veže drugo i tu ne smijete napraviti ne smijete napraviti krivi, krivi korak. Međutim, niste se dali pokolebati. Vi ste u tom periodu jedno 3-4 godine zapravo pokušavali i čak ste uspjeli u 4 mjeseca sa Pali ste na 136. mjesto, došli ste na 24. Ne. Znači, niste zapravo dovoljno ozbiljno ni shvatili tu dijagnozu. Vi ste mislili da ćete ipak to prevladati? Pa, apsolutno. Mislim, ko sportaš, vi vjerujete da ćete sve prevladati. I da, mislim, tijelo je vaše oružje. Ovo je drugo je borba, a vi ste moderni gladijator. To je vama u, u mindsetu. I ja, za mene nije postojala mogućnost da ja se ne bavim tenisom, nego je samo pitala mogućnost kad ću se vratiti na, mm -hmm. na, teniske terene. E, pokazao sam tu klasu da se mogu brzo vratiti, ali ono što je užasno komplicirano u tenisu, prvo je individualni sport, znači vi se ne možete postepeno vraćati. Znači to je slično ko skijanje. Znači vi u sportu ne možete reći ja ću sad malo ulaziti postepeno pa će me neko zamijeniti, nego vi kad uđete vi da uđete u ring da, da, da. ali normalno u svemu tome evo dogodilo se, dogodila se uh -huh. ta jel sudbina kao kažu život vam podijeli karte vi igrate s njima uh -huh. i e, ja sam imao sreću i zato cijelo često sam sudionik nekih a, radionica gdje govorim o obrazovanju baš iz svog primjera jer meni je obrazovanje dalo drugu priliku u životu odnosno otvorilo me nakon što sam kako sam rekao bio sam maksimalno fokusiran u sportu jer morate biti morate se dati cijeli tako u biti nakon kad sam koja je bila užasno teška odluka da, se, da, da, da stanem sa sportom i da krenem u nešto drugo obrazovanje mi je dalo taj neki novi motiv uh -huh. odnosno um, želju da se pokušam dokazati u nešto drugo uh, jer bez te podloge mislim da bi bilo užasno užasno teško ja sam često evo, i u klubu olimpijaca i u Americi, kad radim, radim jako puno sa sportašima u toj tranziciji koja je mm, izrazito izrazito teška. Vi vanka uh, imate čak i neke sisteme i uh, u Americi je to dobra stvar jer možete preko fakulteta i studirati i, uh, i, i baviti se sportom. Međutim, svaka ta tranzicija je užasno, užasno teška jer vi idete od dvije kompletne različite, znači jednog života u sportu koji je uh, fokusiran, predan, to vi prelazite, morate preći u nešto kompletno novo gdje vam ta, te sve te stvari koje ste vi naučili će vam pomoći, ali tek kad imate opet platformu obrazovanja koja uh, vas onda vam reći, digne prema jer zašto cijene sportaše je zbog toga što nije vam teško, možete ići kroz bol, možete se maksimalno posvetiti nečemu. Već ste pokazali da ste, da ste predani, da ste marljivi. E sad uz to sve treba naravno i, i, i dati jednu podlogu obrazovanja koja će vas kasnije, ili, ili doškolovanje, koja će vam kasnije pomoći da uđete. velika, velika Da uđete, je, ono što je na Wall Streetu, recimo, jako bitno, imate... Uh, znači, moje kolege su, dosta je bilo njih koji su bili bivši marinci, uh -huh. odnosno ljudi koji su bili u zelenim beretkama. Uh, kasnije ide to proces doškolovanja, svi su oni... Uh, nakon što su bili i bili na Harvardu, na Kolumbiji, na Jelu, završili NBA-ove, JD rajste programe, ima i dosta u medicini. I onda kroz to, ja nikad ja neću zaboraviti, radimo na jednoj ogromnoj transakciji i uvijek se to u timovima radi. I kolega, i tu su sad, naravno, uvijek kad su brojevi, uvijek veliki je stres, veliki je i burnout u tim um, um, djelatnostima, ali ja nikad neću zaboraviti svog kolegu koji je bio u zelenim beretkama i on na kraju meni kaže pa dobro, mislim, dil će se napraviti, nije da niko umire, nije da vadimo nekoga. Mm -hmm. Samo vam hoću reći koliko kad neko, to se zove ono, ono, funkcioniranje pod pritiskom, mm -hmm. njegov njegov level funkcionira. Kad je njemu pritisak, to znate da je stvarno nešto ozbiljno. Da, neko umire ili neko e. će poginuti. I onda je, kad imate nekog tako u timu, a to je recimo nešto i što sportaši isto mogu donijeti, jer opet ste po, naučili, jako ne, naučili i borbu i, i, i pritisak i sve te neke stvari. To je isto što, što sportaši isto dovode. Mm -hmm. Ima ih veliki broj, recimo, pogotovo u toj financijskoj industriji. Interesantno. E Uh, vi ste, znači, sa 27 godina već imali završen fakultet. Točno. I onda ste uh, od ATP turnira, Hotela 5 zvijezdica, te cijele teniske infrastrukture, počeli raditi kao pripravnik u jednom zagrebačkom odvjetničkom uredu. Znači, bili ste na vrhu svijeta sa takvim zvijezdama, to je ipak jedan uh, glamur, jedna, mislim, je sport i odricanje, ali jedna vrsta jednog povlaštenog života jer ste ipak uvijek titulirani kao Sportske zvijezde i sad ste jedan e, obični mali pripravnik u e, odvjetničkom uredu, a bili ste teniski šampion. Kako je taj konkretan dio izgledao? Kako ste došli e, i prihvatili da eto, morate čitati nekakav spis, morate tamo biti možda po trčko glavnom odvjetniku, a bili ste ono čovjek koji pobjeđuje nadala Federera Đokovića? da pa to vam je malo dovođenje ega u ured je um, um, vi ali opet ću reći da je tu sportski neki moje, moje razmišljanje mi je izrazito pomoglo jel? i to sam u biti vratit ću se na ovo pitanje ali nešto što mi je užasno meni pomoglo kasnije ja sam tek skužio koliko je meni sport dao više nakon karijere nego za vrijeme same, same karijere baš zbog tih nekih načina razmišljanja a zašto sam to gledao sportski? Zato što kad sam, kad sam rekao doviđenja sportu uh, i kad sam rekao da idem, kad sam odlučio sam sa sobom da idem u nešto novo, što je opet neizvjesno, ne znate u kojem smjeru, u sportu ste znali sve, jel? Odnosno, sad jeste peti na svijetu, šesti na svijetu, sedmi, četvrti, četiri finale Wimbledona, polufinale, ali bili ste majstor svog zanata. Jel? I sad idete u nešto novo gdje Morate naučiti. I, I zašto sam rekao da mi je pomoglo sportsko razmišljanje, zato što um, ako pogledam svoj put, svog puta uspjeha u sportu, je bio mukotopran put. Znači, bio je put koji nisam ja se probudio sutra dan i rekao, aha, joj, ovaj Wimbledon je super, idem ja nastupat na njega, u, joj, gušte bit na olimpijadi, pa evo, evo mene sad tu. Nego su to bili deset plus godina uspona, padova, treninga, Um, i, i tog nekog razmišljanja. I onda sam nekako sam sa sobom, kad sam razmišljao, rekao sam, ok, ja sam sad na jednom novom početku. Kogod to meni bilo, ja sam sad u fazi gdje ja sad moram reći, znači biti, učiti zanat kao što sam učio teniski zanat. Znan bogatstvo je što sam zna kako doći do uspjeha, a i sad je trebalo prigrmiti neke stvari, e, proći kroz njih, jer ako nešto ne prođete u, u, u bilo čemu, to ipak ste okrnjeni malo u tom segmentu. Znači, kao što vidiš, sigurno ste vi prošli jako puno toga kroz svoju karijeru, pa sad, sad ste majstor svog zanata, jel? A da ste možda Aha. odmah došli u nešto drugo, ne bi znali koliko je to teško. Tako da sam ja, ajmo reći, bio strpljiv, znao sam da, da je to sad mukotrpan rad, da ima tu puno vremena. Odradio sam praksu u Zagrebačkom uredu, položio pravosudni ispit i onda opet jedan totalno neplanski, ja bih rekao, izazov opet gdje sam ja više to pristupio opet sportski izazov a to je korak u Ameriku u New York Jasno. većina ljudi s kim sam pričao pričao tad u, u, u Hrvatskoj, nije im bilo jasno zašto ja sad odlazim u Ameriku. Ok, završio sam skoč karijeru. Kad tu na Županijskom sudu Završio, sam, završio sam pravosudni ispit koji da. svi moji kolege uh, i šire i njihove obitelji znaju koliko je težak i sad sam u prilici je, da, da počnem graditi uh, zaista uh, tu, tu odvjetničku, uh, odvjetničku karijeru odnosno pravnu karijeru, je li u sudu ili odvjetništvu nebitno, ali postao sam ogromne temelje i sad ja idem u jedan New York, u jednu Ameriku u kojem nema nikakvih doticajnih točaka, u kojem ne zna nikoga. Ja sam igrao US Open, ali vi kad dođete na turnire, to vam je hotel tereni, hotel tereni, eventualno malo pogledate šta se, šta se događa. I to je recimo neko iskustvo koje iz ove perspektive je možda najbolje iskustvo u mom životu uh -huh. do sada. Znači upisujete se na Kolumbiju, točno, ali ste znači, prošli primlj... na nekoliko najboljih sveučilišta. Točno. Znači primljen, na sam, točno primljen sam na, na, na Kolumbiju i još nekoliko fakulteta u Americi. Donosim ipak odluku da idem u Ameriku. I u tom trenutku kreće opet jedna nova stranica u, u mom životu. Ja, evo što ste vidjeli i na početka razgovora, nisam više ni u odvjetništvu, niti se bavim pravom. -in se in, bio sam investicijski bankar, znači otišao sam u financije. Uh -huh. um, Amerika je meni otvorila prvo grad ko New York. Mi je, uh, ja skoro mogu reći, kažu da ako živite više od pet godina, da ste jednim dijelom i New Yorkčanin. Uh -huh. um, ta ljubav moja prema New Yorku je nešto što osjećam koji prema Splitu. Uh, to je drugi dio mog života kojem sam počeo graditi nova prijateljstva, novi izazovi. Bio sam na fakultetu, živio sam jedan studentski život. Uh, živio sam u Harlemu u početku. Uh, bio sam Cimeron, uh, koji je kolega, isto je jedan uspješan odvjetnik. Uh, upoznao ljude sa, sa, svih, uh, sa svih dijelova svijeta. I, i tu nekako krenuo opet u jednu novu svoju, svoju priču koja je opet kažem bila jedan izazov evo sjajna priča predlažem malu, predlažem malu pauzu pa ćemo pogledati našu rubriku dvogled gdje vaši bliski prijatelji malo govore o vama iz jednog drugog rakursa iako je ovo sve toliko inspirativno da evo ovaj, teško mi prekinuti razgovor ali malo ćemo ovako malo drukčije pogledati pa ćemo nastaviti razgovor može Mario je uvijek bio poseban dečko iz kvarta. Samo zatajan bio je predan sportu. Nije on bio puno pristan na druženjima, tulumima. Morao se ponašati kao robot ako želiš uspjeh. A on je toga bio svjestan, to mu je otac usadio. Da nije bilo toga od početka, sigurno ne bi ostvario takav uspjeh. Mario sam poznao na večeri sa prijateljima. Na prvu nekako mi je sjeo. Bio je normalan, otvoren tip, simpatičan, čak mogli bi se reći zabavljač u društvu i tako dalje. Kroz vrijeme se te neke stvari nisu izmijenile, samo što se je apsolutno izmijenilo to da e, kroz godine, kako svi na neki način starimo, sazrijavamo, tako i on. I sada je to ipak jedan ozbiljan, ozbiljan poslovni čovjek. Ja. Mene osobno najviše znaju kad je napravio taj brzi prijelaz iz tenisa, kad je otišao u Ameriku. Poslovno nisam očekivao da će ostvariti tako brzi iskorak i uspjeh kad je upisao na Kolumbiji magisteri, nije uzao stan recimo na Manhattanu, uzeo Harlemu i rekao Hava Harlem je isto blizu te Kolumbije, al tako, Francuz je bio cimer, e, nije izlazio tri mjeseca iz tog stana bez njega na ulicu. <laughs> kad čujem ima Mario prva slika koja mi dođe... Mobitel. Njegov uzik Marijan Umbre odmah mi asocijacija i ili se javlja, znači da se čujemo, jer od nekog se javlja iz svijeta. Zvana je kao jedan pitbull koji ne pušta. Kao dragi mamin sin, a iznutra... Osjećaj. Dragi mamin sin koji se može vrlo brzo pretvoriti u tigra. <laughs> Divim se njegove požatovnosti, borbenosti. Da se uspjet snaći i prilagoditi svim situacijama koji su ga pratili i u sportu i kasnije u poslovnom svijetu? Pa znaš živcirat kada ostane nedorečen, kada ne znaš što razmišlja. Ga se čeka, jer onda je njega nazvalo još pet ljudi, onda je sreo još četvero na hodniku. Naravno, on ima sve to objektivne razloge zašto se to dogodilo, ali ti opet čekaš. Evo. Mario, najveće životno postignuće je za mene što je učinio svoju obitelj sretnom i ponosnom to što je, kao jedan sportaš, uspio napraviti još jednu karijeru. pravni fakultet došao mu kao pretpostavka za ono što danas radi. Izlaz iz situacije koju se našao nakon što mu je karijera završila tako kako je. U investicijskom bakarstvo je iz svijeta tenisa donio zapravo sve. Radni momente, lani i, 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 i upornost. U poslovnom svijetu najbolje mu pristaje odjelo i onaj njegov luk. Odjelo kojemu baš i nije pristajalo na početku, a nikako mu ne stoji ne znam, nekas nam staviše na to dijelo. Ne stoji onaj mrki pogled, ja ga tako ne poznam. Kada bi trebao izabrati jednu od njegovih dviju karijera, izabrao bi tenisku. Ovu tenisku. Čisto iz razloga da smo tada bili mlađi i to je bilo ono baš dani ponosa i slave. U slobodno vrijeme Mario najradije trenira. Pa napravit će trening, pročita knjigu, to je sigurno ne podnosi ljenost. Kad ga muljaš, kad si neiskren. To da se ljudi tuže da im je teško. Kad mu prikazuješ neko stanje koje zapravo nije tako. Ha, da može pobjediti bilo koju osobu na svijetu u tenisu. Pa vjerojatno bi odabrao ili Federera ili, da, Nadala. Vjerujem da bi odabrao Endija rodika. To polufinale Wimbledona nikad neće zaboraviti. U Hrvatsku ću se vratiti živjet kad... Ne znam, mislim da to neće biti vrlo brzo. Nadam se što prije ali vjerujem da će se brzo vratiti u Europu. Za deset godina vidim ga u bordu neke svjetske kompanije ili možda u visokoj politici. Ili možda što bi bilo puno zabavnije na nekom senior turu kako dobiva i Đokovića i Nadala i Federera e, u tenisa. Šta ništa ne pitamo, to, pitam o curama, nema li ti to Anči zabranija piti? Curama i to prije, ništa niko. To zabranija Ančić piti. Je, jel? E, zna sam ja. Mario u svom filmu. Po meni bi to bio možda sam protiv svih ili hrabro srce. Povratak Super Marija, gdje nije bitno jel tako ko će osvojiti više Grand Slamova, nego samo ko će dobiti Marijančića. Glumio bi ga Mel Gibson. Grene bi to Posljednja rečenica u tom filmu bila bi nema predaje. Dečki više sreće sljedeće godine. Evo, vidjeli smo vaši prijatelji također apostrofirali tu vašu ovaj, nepokolebljivost, upornost predanost svemu što radite. Vi ste u Americi, dakle, magistrirali pa ste potom doktorirali. Nakon završenog magisterija ja prelazim na, i radim JD na, na Kolumbiji. To je Juris doktor program. Znači, sve skupa sam ja tri godine završio fakulteta na Kolumbiji. I pred, sam, odnosno, pred zadnju godinu završetka ja sam imao ponudu a, imao sam ponudu velikog, velike odvjetničke kancelarije i, i velike investicijske banke. I odnosno kroz taj neki period, pri završa, odnosno tu zadnju godinu programa na Kolumbiji, ja sam se počeo više fokusirati na ovaj financijski mm -hmm. aspekt, aspekt transakcija, te M&A, akvizicije, financiranje i određene druge finan, financijske, financijska znanja. I onda, onda sam ipak odlučio ne ići prema odvjetništvu u New Yorku, nego ipak uh, krenuti prema, prema Wall Streetu. Ipak, mm -hmm. kad ste u New Yorku, to, je, da. to je nekako... Uh, uh, fokus je dosta na, na tome i, i mene to, mene to privuklo. Uh, dobio sam posao u investicijskoj banci Credit Suisse, koja je jedna od najvećih investicijskih banaka na svijetu tu je recimo mogu, znači tamo je upa, lakše upast na fakultet na Harvardu nego u te investicijske banke po tim intervjuima. Znači užasno su dugi intervjui, imate pet šest rundi intervjua gdje se natječete sa svim Najboljima. ljudima i sa Harvarda, Kolumbije, Jela. Ja nikad neću zaboraviti trenutak, znači bio sam točno znam gdje sam bio kad sam dobio ponudu Credit Svisa. Znači, bio sam blizu Medice Square Gardena, znači legendarne dvorane. Kad sam dobio poziv i u tom trenutku je ta baš bila erupcija sreće jer taj cijeli rad od tri godine mm -hmm. fakulteta studiranja, različite prakse. Dobio sam sad ponudu, znači nekako potvrda od tih ljudi da, da pripadam tamo, mm -hmm. da pripadam uz, uz bok svih tih ljudi kojima moram ipak reći, Uh, oni su svi programirani od, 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 od vrtića škole uh -huh. da idu u tom smjeru jel meni je život ipak bio nekako uh -huh. puno drugačiji a opet sam hvala bogu uh, uh -huh. sam došao do te prilike gdje su svi oni e sad ste tu potpredsjedniku jednom velikom velikom fondu uh, dijelite kao čovjek koji voli svoj posao, uživate u tom svom poslu i sa entuzijazmom govorite i o tome kao što ste nekad o tenisu. Nedostaje li vam danas tenis? Evo, vaši kolege još uvijek igraju. Jeste, ili kad imate neki žal ili da se pitate šta bi bilo kad bi bilo? Pa slušajte, evo, ja mislim da, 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 da i vaši gledatelji vi možete vidjeti iz, vidjeti iz ove priče koliko je meni drago je čime se sad bavim, koliko u tome je koliko u tome uživan, um, naravno da je puno drugačije od, od sporta, um, ali ono što je meni nekako na srcu je, je taj sportski dio vi nikad ne gubite. Ne kaže se uzalud, jednom sportašu uvijek sportaš, ja to zaista mislim, meni nema dana um, da ja ne odradim trening je li to tretana je li to tenis je li to bicikla različite vrste treninga sam, sam sebi slažem tako da to je recimo jedan dio gdje ja vidim da i dalje taj sport je veliki dio mene znači te, te sportske kulture u, naravno, svi smo mi ljudi od, od krvi mesa. Nostalgije uvijek ima za tim, košta uvijek ima nostalgije za nekim prijašnjim situacijama, ali da mi se nije dogodilo to što se dogodilo, nikad ne bi uh, naučio prvenstveno puno o sebi, naučio um, neke stvari kad sam došao u Ameriku, nikad ne bi napravio taj iskorak, ne bi, ne bi upoznao puno ljudi u svom životu Um, tako da sa te strane nema nikakvog žala ja sam i dalje prijatelj sa svima u, u svijetu tenisa što ste rekli oni svi i dalje igraju i meni je drago da ja im kažem da ako mogu da igraju dokle god mogu da je to jedan ja, jako lijepi dio uh, života ali ono što je u, u mojoj situaciji da nije cijeli život jel da ima veliki dio života nakon i gdje opet imate priliku Poznati jako puno, raditi zanimljive stvari, dijeliti ta iskustva s drugima i evo, na kraju krajeva vidjeti neke gradove i neke druge države koje nikad, niste, koje nikad niste vjerovali da ćete vidjeti. Mario, hvala vam na ovom razgovoru inspirativnom. Hvala što ste s nama podijelili vašu priču koja je zaista poticajna, fantastična. Puno uspjeha i dalje da otkrijete još jedno rogo kakvog u Hrvatskoj, ali i drugdje. Hvala vam što ste bili gost emisije o svom filmu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio nekadašnji teniski as, danas uspješan poslovni čovjek Mario Ančić. Budite s nama ponovno utorak u isto vrijeme. srdačan pozdrav!